Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u još jedan otvoreni studio. Koje su posljedice od koronavirusa i planovi za budućnost Erasmus programa, teme su o kojima ćemo pričati s našom današnjom gošćom, voditeljicom Ureda za međunarodnu suradnju Sveučilišta u Splitu, Anom Ćosić. Dobrodošli u našu emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Za one koji ne znaju, možete li objasniti što uopće znači Erasmus? Pa Erasmus je najdugovječniji program Europske komisije za razmjenu studenata. On je nastao 87. godine, a u Hrvatskoj se provodi od 2009. Tako da mi već sad imamo jedno 10-godišnje iskustvo iza nas sa slanjem studenata u inozemstvo na studij i stručnu praksu, ali i primanjem stranih studenata. Evo, jedan je težak period, mogli bismo reći, iza nas, ali isto tako čeka nas jedna nepredvidiva situacija. Kako su sve ovo prebrodili studenti koji su bili na Erasmus Plus programu i kako su se vratili, odnosno jesu li se uopće vratili? Pa da, ovo je zaista bila jedna situacija, odnosno koja još uvijek traje, koja se u ovoj mjeri do sad nije nikad dogodila u raznim sferama našeg života, tako i u Erasmusu. Studenti koji su se zatekli na Erasmusu, naši odlazni studenti, su donijeli odluku ili vratiti se doma ili ostati u zemlji u kojoj su bili. Imamo više slučajeva i onih koji su se vratili nakon nekog vremena i oni koji su još uvijek tamo. Evo, možete li malo opisati kako su se odlučili na to, što su vas prvo pitali, što ste prvo poduzeli u takvim slučajevima koji su se htjeli vratiti, odnosno htjeli ostati? Pa oni koji su se htjeli vratiti, to je bila zapravo u svakom momentu njihova osobna odluka temeljem više kriterija koji su im bili. Naša uloga je bila da informiramo studente o svemu što se događa, koje su epidemiološke preporuke, koje su mjere i na neki način da im damo tu prostora da sami odluče kako se žele ponašati. Oni koji su se željeli vratiti, naravno imali su našu punu podršku u smislu rješavanja dokumentacije i ostalih stvari koje idu uz Erasmus. Također i oni koji su odlučili ostati. Oni koji su se odlučili vratiti, mi smo zapravo u jednom momentu kad smo vidjeli kuda se vodi, kad su se sveučilišta počela zatvarati, mi smo obavijestili veleposlanstva svih Hrvatska veleposlanstva svih država u kojima se studenti nalazili o tim studentima, tako da su i oni bili u kontaktu s njima i da su zapravo svi bili obaviješteni s time da postoje hrvatski državljani u određenoj zemlji. Studenti su u dogovoru naravno sa svojim roditeljima odlučili žele li se vratiti. Oni koji su to htjeli, vratili su se, neki su imali i poteškoće jer su već tad, recimo sa Italijom, granice odmah u početku bile zatvorene, ali sa informacijama s kojima raspolažemo, svi studenti koji su se željeli vratiti, na kraju su se uspjeli vratiti. Evo, sad su se počeli popuštati mjere, neki fakulteti i sveučilišta su otvoreni u pojedinim zemljama, je li tako? Kako su se i jesu li se uopće vraćali studenti ponovo u te zemlje studirati? Za sad, koliko mi znamo, nitko se nije vraćao iz Hrvatske nakon što je se vratio ovdje. Uglavnom sveučilišta, kao što i naše sveučilište, nudi nastavu online, tako i partnerska sveučilišta nude, tako da imamo slučajeve da su studenti cijelo vrijeme uključeni u nastavni proces u toj zemlji u kojoj jesu. Neki su se čak vratili u Hrvatsku pa prate ovdje nastavu prihvatne ustanove. Za sad nije još bilo odlazaka ponovnih, naravno zbog vjerojatno potrebe samoizolacije kasnije i ako nema potrebe za fizičkim boravkom na nastavi, onda su se odlučili ostati ovdje. Što je s onim studentima koji su došli u Hrvatsku studirati? Tu imamo poprilično istu ili sličnu situaciju kao i tu. Imamo dosta studenta koji su ostali u Splitu, koji su ostali u Hrvatskoj jer su se ovdje osjećali na neki način sigurnije nego da se izlažu riziku putovanja u svoju zemlju, boravku po aerodromima jer znamo da su letovi uglavnom otkazivani. Tako da imamo jedan veliki broj studenata koji je ostao tu, imamo skoro cijelu kvotu u studentskom domu koja je i prije bila popunjena. Tako da su studenti se snalazili na načine da su se organizirali da su ostali tu ili živjeti u domu ili u privatnom smještaju gdje su već bili. Koji su planovi za povratak i postoje li uopće ikakvi planovi ili još niste došli do nekakvih informacija kako ćete dalje ili razvili nekakav plan? Evo da nam malo objasnite, znači kako će se vraćati ponovo u školske klupe, mogli bismo to reći?
Pa to je zapravo sad na razini preporuke, koliko mi je poznato, krenut će nastava u nekim manjim skupinama do 10 studenata. Što točno to znači za Erasmus, to će se vidjeti u narednom periodu. Kraj semestra nije tako daleko, tako da svi uvjeti su tu da se i završi sve online što se tiče naših studenata i da im se na kraju ispiti koji odrade tim online putem priznaju kao da su ih odradili fizički. Hoće li sve to teći normalno s obzirom na posljedice koje će možda ostaviti koronavirus, a vidimo već sada što se sve događa? Pa znate što, postoji dobra volja sa svih strana da se, s obzirom da je ovo zaista jedna viša sila, kao što smo rekli, koja se nije do sada dogodila, najbitnije je da postoji dobra volja i u svakoj situaciji koja se pojavi da se riješi na dobrobit studenata. Evo malo nas sad upoznajte sa samim Erasmus Plus programom. Kada se uopće studenti tijekom školovanja upoznaju s Erasmus programom? Pa zapravo najidealnije je da se studenti još u srednjoj školi, odnosno srednjoškolci, da se upoznaju sa postojanjem i sa važnosti razmjene, te osobito maturanti prilikom odabira sveučilišta koje će upisati, da budu upoznati kakve ugovore, kakve partnere ima to sveučilište, te kakve im opcije razmjene kasnije nudi. Mi krećemo sa nekakvim sustavnim informiranjem već studenata odmah od prve njihove godine studija pa sve do kasnijih godina. Što ih najviše privuče k samom Erasmusu? Što je ono što prvo pitaju kada se vi pojavite tamo i kada im ispričate sve to? Evo, prvih nekoliko pitanja pretpostavljam da se stalno ponavlja i kola među tim istim ljudima. Pa zapravo studente najviše zanima ono što jeste Erasmus, što jeste biti Erasmus programa, razmjena iskustva, razmjena, znači da vide nešto drukčije, ono što oni ovdje studiraju, ali na neki drugi način u drugoj zemlji, da upoznaju nove ljude i naravno da upoznaju nove kulture, nauče novi jezik. To je ono što smatraju da će ih obogatiti kao osobe, a kasnije u profesionalnom životu. Koliko je teško upoznati drugi jezik? Jesu li se pronašli možda o nekakvim problemima s obzirom na to? Pa postoje sigurno neke poteškoće ako se nastava odvija na, recimo, francuskom jeziku, a oni ne govore francuski jezik. Ali pri tome onda se moraju voditi i tim kriterijom pri odabiru ustanove. Ukoliko neće naučiti taj jezik, barem za neku početnu razinu, da bi se mogli sporazumijevati prije odlaska na mobilnost. Evo, koliko je financijski uopće teško za otići u inozemstvo studirati? Koliko vi tu pomažete, koliko možda država tu pomaže, koliko moraju dati sami roditelji, odnosno sami studenti koji će možda zarađivati? Ono što je važno uvijek spomenuti za Erasmus program, da on ne nudi pune stipendije. Znači, to su zapravo financijske potpore koje služe za pokrivanje dodatnih troškova studiranja u inozemstvu. Što znači da uvijek jedan određeni postotak, samoovisno o zemlji i načinu života studenta, uvijek mora doći sufinanciranje od strane roditelja ili samog studenta. Trenutno sada je situacija, obzirom na cjelokupnu ovu situaciju, da u Hrvatskoj studenti imaju u Europi možda najveće potpore za Erasmus. Evo, ja ću iskoristiti priliku da kažem da trenutno, evo baš danas, otvaramo natječaj, drugi krug natječaja za mobilnost u sljedećoj akademskoj godini. I da se potpore kreću od 470 do 520 eura. To je osnovna potpora koju student može dobiti ovisno o skupini zemalja u koju odlazi. Neke jeftinije zemlje su 470, a one sa nešto višim životnim standardom su 520. Uz to, s obzirom da smo svi svjesni da je situacija financijska jako izazovna i da studentima treba dodatna potpora, Agencija za mobilnost općenito tijela koja se bave mobilnošću na razini Hrvatske donijeli su odluku da se omogući i dodatna potpora za studente u nepovoljnom položaju. Što znači da studenti koji se nalaze u jednoj od tih skupina koje će biti navedene u natječaju mogu ostvariti potporu od dodatnih 200 eura mjesečno. Tu sad već dolazimo do jednog značajnijeg iznosa, recimo od otprilike 700 eura za odlazak u neku od europskih zemalja. Evo, možete li opisati možda kako, na koji način troše taj novac, odnosno na koji način će im pomoći i koji su najčešći, koji su najčešći razlozi zašto oni
baš tako na taj način troše novac. Znači, objasnite nam točno od početka do kraja kako oni mjesečno proizlaze iz takve situacije, odnosno treba li im još novca na sve to što ste sad nabrali. Pa, nakon što su odabrani za mobilnost i potpišu ugovor sa sveučilištem o dodjeli financijske potpore, mi im isplaćujemo 80% ukupnog iznosa. Znači, oni moraju zapravo tu biti odgovorni da shvate da cijeli taj iznos koji su dobili na početku moraju raspodijeliti nekako kroz tih 3, 4, 5 mjeseci ili 12 mjeseci, ovisno koliko su dugo na mobilnosti. Taj novac im služi zapravo za pokrivanje svih troškova. Sad, ovisno o zemlji u koju idu, gradu u koju idu, kakve su mogućnosti smještaja, prehrane, oni moraju skalkulirati kako će taj novac trošiti. Znači, oni sami pronalaze smještaj? Ili im vi tu pomažete? Ovisno o sveučilištu. Ako sveučilište ima smještajne kapacitete, oni dobijaju informaciju o tome na koji način se mogu prijaviti za dom. Tako da oni unaprijed već znaju koje su opcije smještaja i mogu planirati na taj način svoje troškove. Znači, do koje granice vi idete? Što im vi sve planirate? Pa ovako, znači, kad su odabrani i zapravo u cijelom procesu prijave im se pruža podrška u smislu savjetovanja o sveučilištu, o studijskom programu. Najvažniji su im zapravo kolegi. Koje kolege mogu upisati tamo, što će im kasnije biti priznato. To je nekakav temelj zapravo od kojeg bi oni trebali krenuti pri odabiru i kasnije odluci za instituciju na koju će otići. Nakon što su odabrani na našem natječaju, mi ih nominiramo tom prihvatnom sveučilištu, a onda prihvatno sveučilište šalje njihove upute za samu prijavu na Erasmus na toj ustanovi. Tu u potpunosti moraju biti odgovorni i pratiti te upute koje im sveučilište daje. Naravno, u tom procesu u kojem imaju bilo kakvih pitanja, obraćaju se ili nama ili fakultetskim Erasmus koordinatorima, tako da nisu prepušteni sami da se bore sa bilo kakvim izazovima s kojima se susretnu. Znači, onda stojite tu cijelim putem. Tako je. A onda kad tamo odu, također ako im se neki problemi pojave ili nekakve nejasnoće, oni se uvijek javljaju. Jer zapravo po povelji, Erasmus povelji koju sveučilište nosi, mi smo dužni njima pružati podršku prije, tijekom i nakon mobilnosti. Koji je uopće uvjet kako bi mogao jedan student pristupiti Erasmus Plus program? Pa, Erasmus program nudi opciju studijskog boravka i stručne prakse. Da bi student otišao na studijski boravak, mora biti u trenutku mobilnosti upisano najmanje drugu godinu studija. To znači, ne mogu otići studenti odmah koji su na prvoj godini, ali se mogu prijaviti tijekom te svoje prve godine ukoliko udovoljavaju nekim posebnim uvjetima sastavnice. Svi ti uvjeti će se nalaze uvijek u natječaju, tako da student ima uvid u sve njih u trenutku prijave. Za stručnu praksu čak moguće je otići već na prvoj godini. Neki uvjeti koje treba spomenuti je to da studijski boravak traje minimalno 3 mjeseca, tako da u skladu s time moraju planirati taj boravak, a stručna praksa je minimalno 2 mjeseca. Kada najčešće kreću? Znači, u kojoj godini se odluče na takav jedan korak? Pa ja moram reći da je mobilnost najčešće zapravo na diplomskoj razini. Ili na preddiplomskoj u zadnjem semestru, na zadnjoj godini, trećoj godini recimo preddiplomskog, te na kasnijim prvoj, drugoj godini diplomskog. Koji su najčešći komentari nakon povratka jednog studenta? Jesu li zadovoljni, je li bilo situacija u kojima nisu bili zadovoljni, da su rekli da neće više nikada ići ili možda neće preporučiti nikome? Koliko pozitivnih, koliko negativnih? Pa, naravno, puno više pozitivnih iskustava. Uglavnom, za njih i više i čujemo, jer studenti koji odlaze na studijski boravak, na primjer, nerijetko se prijavljuju još jedan ili dva puta, bilo na stručnu praksu ili studijski boravak, jer student na svakoj razini studija može iskoristiti maksimalno 12 mjeseci boravka u inozemstvu. Znači, na svakoj razini oni mogu otići nekoliko puta da ne prelazi 12 mjeseci. Je li situacija se dogodila uopće da je neko htio naglo otići sa mjesta gdje je odlučio ići van i studirati pa se vratiti u Hrvatsku, na primjer? Dogodi se to da su studenti. Pa gledajte, to je u stvari Erasmus jedno iskustvo gdje se testiraju neke osobne sposobnosti. Student je možda uvjeren da će moći neke stvari sam proći, ali kad dođe na mjesto gdje treba sad provesti narednih 5 mjeseci, može doživjeti krizu. I to je sasvim normalno. Imali smo nekoliko slučajeva, svake godine se dogodi da student dođe tamo, nije zadovoljan smještajem ili nastava nije onako kako je trebala biti, kako je planirao i donese odluku već u prvim danima da se vrati.
Nekako mi uvijek savjetujemo da nas se informira o tom problemu, da se proba problem riješiti prvo sa prihvatnom ustanovom prije samog povratka, ali naravno uvijek je odluka na samom studentu, ako se to dogodi, on se vraća i njegova mobilnost se onda raskida. Koje su najčešće zemlje koje biraju studenti, znači, odnosno sveučilišta? Koja su to koja biraju? Pa što se tiče zemalja, to su uglavnom, evo sad kroz nekih već par godina, s obzirom da imamo jako puno sporazuma sa sveučilištima diljem Europe, studenti se odlučuju za Španjolsku, za Portugal, za Njemačku, za Poljsku sve više, za Italiju naravno, možda najveći postotak naših studenta odlazi u Italiju, za Sloveniju, Nizozemsku, evo zaista ovisno. Široko je. A ono van Europe? A van Europe, Erasmus Plus se nudi i mogućnost odlazaka van Europe, znači to se zove suradnja s partnerskim zemljama. Tu su pravila malo drukčija, tako da nije baš ponuda toliko široka kao što je ovdje. I imamo sporazume sa nekim od, nazovimo, egzotičnih zemalja, pa tako kroz, evo sad recimo kroz ovu godinu, studenti mogu otići osim ovdje u zemlje u okruženju, recimo Bosna i Hercegovina, Crna Gora, mogu otići i u Azerbajdžan, mogu u Moldaviju, pa mogu čak i u Argentinu, tako da ima dosta izbora. Evo koliko se ti studiji razlikuju, možda ste dobili od njih povratne informacije, od ovog našeg hrvatskog studija? Pa razlike uglavnom budu u načinu možda pristupu samoj nastavi, u pristupu studentima, ovisno naravno o fakultetima. Ako su to fakulteti, su društveni, su li nekakve manje skupine, više okrenute praktičnoj nastavi. Tako da svakako iskustva koje studenti donesu od tamo mogu obogatiti i ustanovu ovdje na sveučilištu u Splitu. Jeste li možda provodili ikada anketu ili nešto slično pa provjerili je li im se više svidio onaj u inozemstvu studij ili ovaj u Hrvatskoj? Pa da imate nekakav možda podatak koliko ih je u jednom segmentu, a koliko u drugom? Koliko je pozitivnih, a negativnih komentara na hrvatski studij, naravno? Pa nismo takvu anketu provodili. Uglavnom provodimo ankete u smislu zadovoljstva sa samim boravkom tamo. Ali mislim kad se student vrati i nakon nekog vremena kad želi podijeliti svoje iskustvo, vrlo često kad organiziramo infodane za studente, onda pozovemo i studente koji su se netom ili vratili sa studijskog boravka ili prakse i uglavnom su tu zapravo pozitivna iskustva, pa čak i ako je bilo nešto negativno nakon jednog protoka vremena, oni više tome ne pridaju toliko važnosti ili zapravo shvate koliko su, ako su to uspjeli uspješno riješiti, koliko ih je to osnažilo možda za neki budući izazov u životu. A koliko su strani studenti zadovoljni ovim fakultetima u Hrvatskoj? Jeste li možda tu provodili nekakva ispitivanja? Pa je, čini mi se da su oni jako zadovoljni, pogotovo sad u ovoj situaciji kad je online nastava. Veliki broj tih studenta je ostao tu, kao što sam vam rekla, i zaista nismo imali nikakvu povratnu informaciju ili pritužbu da nešto ne funkcionira u tom smislu što se nastave tiče. Evo, što biste izdvojili kao najveću vrijednost Erasmus Plus programa? Pa svakako to što studenti imaju priliku obogatiti sebe na jedan način koji nemaju, znači imaju priliku otisnuti se od doma, pa čak sad i virtualno. Virtualno isto imaju priliku razgovarati sa profesorima na stranoj ustanovi, sa studentima iz drugih zemalja koji su također na razmjeni. Mogu naravno naučiti novi jezik, to je jedan veliki prilog za budućnost, tako da zapravo to obogaćivanje mi je možda neka ključna riječ koju bih ovdje istaknula. Evo, možete li nam reći, imate li nekakve inovacije trenutno sad u ovom periodu? Pa evo, u ovom periodu, s obzirom na izazove koji su nas snašli, u natječajima koje objavljujemo sada, napravili smo jedan online obrazac, znači studenti ne moraju više donositi i ne mogu sad trenutno donositi dokumentaciju u naš ured, nego sve mogu poslati online i kasnije kad se steknu uvjeti za normalan rad, onda ćemo se dogovoriti oko preuzimanja dokumentacije osobno. Ali sada sve funkcionira online. Istaknula bih još nešto što je jako važno da studenti koji se razmišljaju o odlasku na mobilnost znaju, a to je da se učilište u Splitu od 2018. član
Saveza Europskih sveučilišta pod nazivom Europsko sveučilište mora ili skraćeno CEU. To je savez 6 sveučilišta iz Europe, voditelje sveučilište u Kadizu, tu su još sveučilište u Kielu iz Njemačke, sveučilište u Gdansku iz Poljske, sveučilište u Malti s Malte i sveučilište u sveučilište u Splitu, naravno, i sveučilište u Brestu iz Francuske. Na ta sveučilišta studenti mogu sada otići iz svih studijskih područja jer smo sa tim sveučilištom potpisali jedan krovni Erasmus sporazum o razmjeni i o priznavanju studijskih programa. Ono što je također jako važno je spomenuti, spomenuli smo malo prije nekakvu barijeru jezičnu koja se može dogoditi. Mi smo prije, recimo od početka godine, krenuli smo sa jezičnim usavršavanjem, jezičnim tečajima za studente i kasnije za osoblje koja žele otići na jedno od ovih sveučilišta. Tako da pokrenuli smo tečaj francuskog i u planu je pokretanje tečaja španjolskog jezika kao nekakav vid jezične pripreme za studente koji požele otići, evo za sad, u Španjolsku ili Francusku, a njihova razina francuskog i španjolskog još nije na nekoj zadovoljavajućoj razini. I evo za kraj, savjet za oni koji žele na Erasmus Plus program. Koje biste im sve savjete udijelili, što biste im poručili, kako biste ih pripremili na nešto i možda kada ćete održavati nekakvo savjetovanje u budućnosti, sada u bližem nekakvom razdoblju, ukoliko je to moguće? Da. Pa ono što bismo preporučili svim studentima koje zanima Erasmus ili koji uopće nisu još da sad to čuli je da svakako pročitaju na našim web stranicama, na našim društvenim mrežama, da prate objave koje radimo, da nam pišu, da nam se obrate ako imaju bilo kakvih pitanja. Uvijek ih možemo spojiti s nekim studentom koji je prošao možda slično iskustvo na toj ustanovi, koji će im dati nekakve vrijedne savjete i da ne slušaju zapravo, da ne idu nekakvom linijom manjeg otpora, da su već čuli nešto o tome, a to je za nekog drugog, nije za mene, nisam dovoljno dobar i tako dalje, ili ne znam dovoljno dobro jezik. Ovo je svakako prilika da sve to što misle da nisu dovoljno dobri da usavrše. Hvala vam na razgovor. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, sve informacije o Erasmus Plus programu možete naći online. Bilo je to sve o emisiji Otvoreni studio, ostanite i dalje uz mrežu TV Split.